A o položaju Zorana Milanovića, o potezima Ustavnog suda u situaciji u kojoj smo se našli i o eventualnim ishodima razgovaramo sa bivšim predsjednikom Vrhovnog suda i bivšim glavnim državnim odvjetnikom Krunoslavom Molujićem. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan, lijepi pozdrav vama i našim gledateljima. Pojavila se spekulacija da bi Zoran Milanović mogao u posljednji trenutak ipak dati ostavku neposredno prije zadnjeg roka za predaju izbornih lista. Koliko to vam uopće je djelovalo realno? Naglašavam, Milanović je to danas u Zadru otklonio još jednom. Pa u trenutku kad sam pročitao tu vijest, zvučala je gotovo nevjerojatno. Osim toga, ta vijest sama po sebi nije na crti upozorenja Ustavnog suda i na crti dosadašnjih izjava predsjednika Republike, gospodina Zorana Milanovića. Gotovo je apsurdno očekivati da bi u petak, jel tako, negdje u 23.55 predsjednik Republike mogao prijaviti, odnosno svoje natjecanje za zastupnika u Hrvatskom saboru i naći se, ako se ne varam, na čelnom mjestu, jel tako, druge izborne jedinice, kako bi navodno ugrozio poziciju Gordana Jandrokovića. Oni su se više su spekulirali da. Time da bi naprosto Gordan Jandroković u tim okolnostima bio prisiljen izaći iz utrke kako bi preuzeo mjesto obnašatelja šefa države, ali samim tim bi lista Hrvatske demokratske zajednice, koju očito bi predvodio dosadašnji predsjednik Hrvatskog sabora, gospodin Jandroković, bila nevažeća lista i eventualno bi, barem po tekstu koji sam danas u jednom dnevniku čitao, na taj način navodno Zoran Milanović svojom kandidaturom u posljednji trenutak učinio upitni 5 ili 6 ili već koliko saborskih mjesta koje u toj izbornoj jedinici ostvaruje HDZ ili barem onoliko koliko je na prošlim parlamentarnim izborima ostvario. Mislim da je to apsurdna teza, neću reći da je neodrživa, ali je novinarska interesantna i zagolicala je maštu dijela hrvatske javnosti. Samo da razjasnim još jednu stvar. Da se to recimo i dogodi. Dobro. Ne bi li bilo nefer prema Gordanu Jandrokoviću da zato što je Milanović u zadnji tren povukao neki potez, on propadne kompletno HDZ u drugoj izbornoj jedinici? Nije li onda logično da u onom dvodnevnom periodu, u tom slučaju, Ustavni sud da uputu HDZ-u da si nađu drugog kandidata, pa, a ne da im poništava cijele liste? Prvo bi reagiralo Državno izborno povjerenstvo, nakon toga bi u cilju ostvarivanja zakonitosti na odluku Državnog izbornog povjerenstva, koje vjerojatno ne bi prihvatilo ili proglasilo važećom listu Hrvatske demokratske zajednice, u postupku o nadziranju ustavnosti, odnosno zakonitosti izbora po nekakvom pravnom sredstvu reagirao, koji bi uložila naravno Hrvatska demokratska zajednica, reagirao i Ustavni sud. Ali mi se čini da su ti rokovi, ukoliko izbori krenu, a izbori su krenuli sa onim danom raspisivanja izbora, ti rokovi su neprekoračivi rokovi i njih se treba držati. I čini mi se da su novinari, barem koji danas raspravljaju o pravnoj poziciji i valjanosti, odnosno nevaljanosti ili bolje rečeno nevažnosti te liste, apsolutno u pravu i da nikakvim manevrim dodatnim Ustavnog suda, bez obzira koja je percepcija Ustavnog suda bila kao čuvara revolucije i pasardana koji čuo je lik i dijelo Andreja Plenkovića i navijao za Hrvatsku demokratsku zajednicu, ovoga puta ne bi bila izvediva i ne bi se moglo poduzeti ništa u tom smjeru. Ajmo sad poslušati što je Zoran Milanović rekao danas u Zadru, uz ostalo otklanjajući još jedno bilo kakvu mogućnost da u posljednji trenutak prije zaključenja izbornih lista ipak podnese ostavku. Ja ipak nisam tak naivan tip. Bez obzira što bi se Plenković obračunavao, jer mi smo iz istog kvarta, ne? A on je puno više bio s mamom i mi nismo iz istog kvarta i tamo gdje sam ja odrasao, on bi došao vjerojatno u blindiranom autu. Žele da dam ostavku da bi mogli sve do kraja zarobiti i porobiti. Pa nećemo tako, braca, mislim, pa nisam baš tak naivan. Dakle, ovo radim zato što moram, kao što sam se i kandidirao i bit ću premijer, zato što ste me natjerali na to. Jer razbojnike gurate za državne odvjetnike. Taj čovjek je razbojnik, to je razbojničko ponašanje. A Plenković je sada u fazi da glumi smjernog oca i dobrog čaču i ja sam gledao da i moj sin dođe sa mnom da se slikam. On do duše ima preko 1,90 m i 110 kg.
to ne bi bio problem. Vuko bi je njegov modernsko odijelo stavio kapicu i pridržao, ali na pripremama reprezentacije. Tako da ne mogu se mjeriti sa Plenkovićem u ostavljanju dojma koliko je on dobar otac i kako se slika sa djetetom od 2 godine dok daje izjavu majko Isusova. Hrvatska je tragedija zadnjih 8 godina. To je tragedija. S tim što je grčka tragedija bazirana na mitu, a Hrvatska na korupciji. Ja ako dam ostavku, kada bih je dao? Ustav kaže dolazi predsjednik sabora. To je još uvijek Jandroković, ne dugo. Ali onda je Jandroković dao ostavku jer želi biti na listi. I onda on, to sam kaže, određuje da će to biti Reiner. A onda Reiner kaže, ne, bit će moja strina, hoću ja biti na listi. Šta je to? Mislim, ti ljudi su čak ono intelektualno dosadni, neimativni. To su spori mozgovi, kao inertna crijeva. Slabo je to sve skupo. Slabo i kradljivo. I zato rijeke pravde dolaze, bez obzira što smo u Šotoventu na obali mora. Good riddance, odnosno voda donijela, voda odnijela. Diluvijalna politika. HDZ je diluvijalna stranka, dakle odniče i ko poplava. Niko se neće otopiti, niko se neće polomiti. Svima će biti lijepo, uživat će u plodovima i u krađevinama i to je to. Kako vama djeluje ova teza da recimo kada bi Milanović ipak dao ostavku, da bi onda Jandroković, kojeg Ustav određuje kao obnašatelja dužnosti, također dao ostavku i odredio tko će ga mijenjati? Da, po slovu Hrvatskog Ustava predsjednik Sabora je predsjednik Sabora i on bi za slučaj podnošenja ostavke gospodina Milanovića na dužnost predsjednika preuzeo poziciju privremenog predsjednika Republike, odnosno takozvani locum tenens. No za slučaj da gospodin Jandroković podnese ostavku, tada po slovu Hrvatskog Ustava i poslovniku Hrvatskog Ustava predsjednika Sabora zamjenjuje prvi potpredsjednik Sabora, odnosno osoba koju odredi gospodin Jandroković, a čini mi se da je to upravo gospodin, ako je akademik, akademik Reiner, i da bi onda eventualno pokušao... Ali ta situacija na kojoj Milanović inzistira, mislite li da je bila moguća da bi onda oni mogli taktizirati tko od potpredsjednika loptace sa tom? Pa mogli bi, ali u svakom slučaju mislim da bi to bilo predodređeno u prilog teze da bi to eventualno mogao biti akademik Reiner kao recimo prvi potpredsjednik Hrvatskog sabora koji se inače bira iz reda vladajuće stranke, odnosno vladajuće većine za razliku od ovih preostalih potpredsjednika, jel tako, Hrvatskog sabora koji potječu iz drugih koalicijskih pa čak i oporbenih stranaka, jel tako? Što je baš stav generalno o načinu na koji se Ustavni sud postavio prema potezu predsjednika države? Za razliku od dijela sudaca Ustavnog suda koji su izdvojili svoje mišljenje, pa čak neki iz formalnih razloga, a neki nisu ni sudjelovali u procesu odlučivanja, mislim da Ustavni sud, barem u formalnom smislu što se tiče donošenja upozorenja, nije pogriješio, bez obzira ne ulazeći u stav, u stajalište koje je iznio. Ali vi u samom smatrate upozorenju. Da upozorenje umjesto odluke nije problem? Odluke ili rješenje nije nikakav problem i mislim da Ustavni zakon o Ustavnom sudu i to onaj dio Ustavnog zakona o Ustavnom sudu koji među inim sadrži i odredbe o nadzoru nad zakon, ustavnošću i zakonitošću izbora, izbornog procesa u Republici Hrvatskoj ovlašćuje Ustavni sud na donošenje upozorenja kojim on sve sudionike u izbornom procesu upozorava na neke nepravilnosti koje bi mogle eventualno utjecati na zakonitost izbornog procesa. Sad ste vi rekli sve sudionike, SDP se žali da oni ne smiju govoriti o Milanoviću, a svi ostali smiju. Da, bez obzira što se u ovom konkretnom slučaju, dakle, upozorenjem upozorava sve sudionike, ali ovoga puta izričito predsjednika Republike i SDP, na čijoj bi se listi eventualno gospodin Milanović našao i eventualno u prvoj izbornoj jedinici bio i nositelj te liste i kao takav došao, jel tako, u prigodu odmiravati odnos snaga u prvoj izbornoj jedinici sa građanom Plenkovićem kao kandidatom koji će vjerojatno i predstavljati tu listu i nositi listu u prvoj izbornoj jedinici. Bili smo neki dan svjedoci pred crkom, čini mi se, Svetoga Blaža, kada je građanin Plenković
onako hrabro i odlučno nastupao, a glumeći i nekako miratvorca, i pozivao predsjednika Milanovića na podnošenje ostavke i na osobno sučeljavanje sa s njim u prvoj izbornoj jedinici. Pri tome su za divno čudo neki novinari rekli kako je svoju retoriku znatno ublažio, kako predstavlja ovoga puta pravog evropskog čovjeka, kako je to prava retorika i da je to jedan evropski moderni političar ispred crkve i u nazočnosti svog sina starog, ako sad dobro čujemo, predsjednika Republike svega 2 godine, gdje glumi brižnoga oca. A pri tome cijela hrvatska javnost mora znati da je pravo lice Andreja Plenkovića izašlo na površinu u dvorani Lisinski u vrijeme održavanja izvještajnog sabora Hrvatske demokratske zajednice i onoga prvog reda kada se vidi tko je sve sjedio u tom prvom redu. Od Ante Đapića, klasičnog europejca, Ivana Anušića, Vladimira Šeksa, duhovnog oca, inače od notornog građana Plenkovića, pa sve do Tomislava Karamarka, velike potpredsjednice Hrvatske demokratske zajednice Zdravke Bušić, Tome Medveda, pa čak i odnekud u invalidskim kolicima uskrslog Đure Glogoškog i tako dalje. Ako već govorimo o pravom licu, onda je to pravo lice HDZ-a i pravo lice za takozvane evropske vrijednosti upravo sa tim i takvim osobama kojima se bori HDZ da bi osvojio i treći mandat. Međutim, rekli ste upozorenje, vraćam se na Ustavni sud, upozorenje može. Što je sporno, odnosno imali što sporno po vama u meritumu, koji su, čini mi se, ipak uglavnom profesori pravnih fakulteta branili? Dobro, koji ovisi o tome koji profesori, stariji profesori, osim jednoga sa pravnih fakulteta, posebice u Zagrebu i Splitu, se uopće nisu javili. Javili su se mlađi, uglavnom profesori, gotovo više poznati po tome što intimno očekuju kandidaturu za suce Ustavnog suda od Mate Palića, kako ga volim često nazivati, giganta istočno-hrvatske pravne, ustavno-pravne misli u Osijeku, pa sve do notorne Sanje Barić, koja je u nastupu na dnevniku Hrvatske televizije šokirala cjelokupnu javnost ne svojim stavom o mogućnosti da predsjednik Milanović sudjeluje na izborima, koliko o činjenici da bi nakon svega trebalo pokrenuti postupak za utvrđivanje nesposobnosti predsjednika Milanovića za obnašanje dužnosti predsjednika. Mislim da je i Šeks nešto Šeks tako zatražio. Dan poslije zatražio na ovom izvještajnom skupu kada je predsjednika Republike, gle čuda, jedan notorni pijanac, jedna osoba koja se predstavlja cjelokupnoj hrvatskoj javnosti kao duhovni otac i politički otac u tom smislu ovoga Andreja Plenkovića, trebalo odavno lišiti političke poslovne sposobnosti i oduzeti mu mogućnost da brine o sebi i o svojim pravima i interesima. Ali vratimo se na sud. Gdje bi se, pazite, jedna stvar što je apsurdno, moglo utvrđivati o sposobnosti, odnosno nesposobnosti gospodina Milanovića za obnašanje predsjedničke dužnosti. Sud je to jednostavno samo prešutio. Kažemo gledateljima, dakle Šeparović je suočen s tim pitanjem vezanim za izjavu Vladimira Šeksa, doslovno rekao da za njega izjava dotičnog gospodina u ustavno-pravnom smislu ne postoji. Naravno, ne može ni postojati, jer je ona apsurdna, pravno neodrživa, smiješna, i mislim da bi, ako bi vlada pokrenula takav postupak, ova vlada koja obnaša trenutačno je u poziciji tehničke vlade pred ovakvim ustavnim sudom, čiji mandat istječe, desetorici sudaca koji su u postupku, o većina njih obnove, ponavljanje mandata na ovaj ili onaj način, bi bio to kraj hrvatske pravne države, bio bi to kraj ovakvog ustavnog suda. Što je vaš stav o odluci, odnosno upozorenju, da Milanović ne može biti kandidat? Ustavni sud je u svom upozorenju krenuo od ustavne pozicije ovoga predsjednika Republike i od temeljnog načela diobe vlasti, i sukladno tomu utvrdio da predsjednik Republike se ne može u ovoj fazi, dok obnaša dužnost predsjednika Republike, kandidirati na mjesto zastupnika u Hrvatski sabor i biti nositeljem eventualno liste u nekoj od izbornih jedinica, ovoga puta vjerojatno prvoj izbornoj jedinici.
Osobno mislim da je Ustavni sud pogriješio s obzirom da nije dobro čitao onu ustavnu odredbu prema kojoj predsjednik Republike ne može obavljati ni jednu javnu, odnosno drugu javnu ili profesionalnu dužnost. Težište je na obavljati, a predsjednik Republike obavlja onog trenutka, dakle nije zabrana u kandidiranju, nego zabrana onom trenutku kada bude izabran, da tog trenutka mora podnijeti dužnost, ostavku na dužnost predsjednika Republike, jer od tog trenutka njegova funkcija, dakle funkcija predsjednika Republike, je nespojiva sa predsjedničkom dužnošću i tog trenutka mora reterirati. Od prilike to je pozicija, dakle, Zorana Milanovića, da će se on povući u tom trenutku. Međutim, odlučio je poštovati odluku Ustavnog suda. Ali zadržimo se samo još sekundu na ovome. Ali činjenica je da je u najmanju ruku odlučio otići tamo gdje nijedan predsjednik prije njega nije pomislio otići. A gdje to? U ovu zonu koja nije bila do sada, odnosno koja je, čini mi se, u dobrom dijelu javnosti, bila prepoznata kao nešto što predsjednik ne bi trebao raditi, kandidirati se. Da, ali predsjednik Republike, ako je dobar pravnik, dobro čita hrvatski ustav, zna svoje ustavne ovlasti, i predsjednik Republike ovoga puta posve sigurno, s obzirom na činjenicu da mora napustiti političku stranku, neovisno o tome što bi bio na čelu izborne liste, jel tako, koju učini ne bi bio član stranke i djelovao bi nestranački, i samim time ne bi povrijedio odredbe hrvatskog ustava. Predsjednik Republike je osoba koja ima neposredni izborni legitimitet, ne smije pripadati ni jednoj političkoj stranci, dakle djeluje ne samo nestranački, odnosno nadstranački, a s obzirom na poziciju koju ima i ustavne ovlasti koje usput rečeno nisu tako male kao što se vole predstavljati cjelokupnoj hrvatskoj javnosti. Pa i on voli reći da nema velikih ovlasti. Dobro, ja mislim da za razliku od nekih koji tvrde da mi živimo u parlamentarnom sustavu, da mi ne živimo za razliku od onog Tuđmanovog razdoblja Prve Republike, ne živimo ni u polupredsjedničkom sustavu, nego da živimo, ono što ja volim često reći, u polupredsjedničkom sustavu, jer predsjednik Milanović, upravo s obzirom na ove dužnosti o kojima sam govorio i svoju ustavnu poziciju, a posebice poziciju da je neposredno izabran, da ima neposredni izborni legitimitet, da djeluje nadstranački s obzirom na jedan dio značajni ustavne ovlasti koje je zadržao, i posebno i onaj drugi dio koji dijeli, sukreira sa hrvatskom vladom, ima poziciju nacionalnog arbitra. I predsjednik Republike zna promišljati, i predsjednik Republike zna se staviti točno određeno vrijeme na točno određeno mjesto. Ali, ako je on možda to čitao na taj način, kao što vi sad isto tako prezentirate, on je ipak taj dio upozorenja najavio da će poštovati. On neće biti kandidat. Kandidat neće biti. A što je sa ovim drugim momentom, sa spominjanjem njega u izbornoj kampanji koje je zabranjeno SDP-u? Kako to vama djeluje u ustavno-pravnom kontekstu? To je ono upozorenje koje se ovoga puta za sudionike u izbornom procesu isključivo odnosilo, ili u najvećem dijelu hrvatske javnosti, ne samo političke, nego i stručne javnosti, prepoznato kao upozorenje SDP-u, jer bi moglo proizvesti određene pravne posljedice, pa čak ako je tamo i navedeno, jel tako, za slučaj da neke odluke ili radnje takvog sudionika u izbornom postupku ugroze imaju utjecaj ili budu od utjecaja na izborne rezultate, da ti izbori mogu biti poništeni. Ja osobno vjerujem da takvi izbori ne bi mogli biti poništeni, i osobno vjerujem da se Ustavni sud ne bi usudio donijeti takvu odluku, ali u svemu tome blagotvorno djelovao sam predsjednik Republike, koji je najavio da neće sudjelovati u izborima na način o kojem smo govorili, ali s obzirom na svoju ustavnu poziciju i poziciju one koja mu daje mogućnost djelovanja, političkog djelovanja, pa čak i ovim vremenima u kojima drži, a ima puno razloga za takvo stajalište, da hrvatska vlast djeluje nestabilno i ne djeluje usklađeno, da tada ima pravo kao predsjednik Republike, s obzirom na onu odredbu hrvatskog ustava prema kojoj predsjednik Republike brine za redovno i usklađeno djelovanje i stabilnost državne vlasti, reagirati u svakom trenutku, pa i u trenutku kada se provode parlamentarni izbori. U takvim okolnostima, dakle, ulazimo sada na temelju podataka kojima raspolažemo i koje u ovom trenutku
nitko nije demantirao, pa nas vjerojatno neće iznena, ne može iznenaditi ili nas u ovom trenutku nije iznenadio. Znači, imat ćemo izbornu kampanju koju koalicija predvođena SDP ulazi sa sloganom kojeg Zoran Milanović u isto vrijeme isto tako izgovara. I za naslutiti jest da iz svega izrečenoga da će Milanović nakon toga biti njihov kandidat za premijera. Mislite li da u ovom trenutku, da to tako kažem, SDP i Milanović rade sve po propisima koje im je zadao Ustavni sud ili negdje balansiraju po rubu i izlažu se riziku, recimo, da ih Državno izborno povjerenstvo ili Ustavni sud ipak sankcioniraju? Pa mislim da Državno izborno povjerenstvo ima manji manevarski prostor nego što to ima Ustavni sud s obzirom na svoj ustavom utvrđeni djelokrug, ali da je Ustavni sud prije nego što bi donio jednu takvu odluku koja bi na jedan do sad neviđeni, neslučajan način eventualno ugrozila, ovoga puta govorim ne samo rezultate izbora, nego eventualno parlamentarnu pobjedu SDP-a i njegove koalicije, pa tako i ugrozila, odnosno mogućnost da Hrvatska demokratska zajednica izgubi ove parlamentarne izbore, se ipak ne bi usudio reagirati bez dobro pravnog utemeljenja, a ja ga ovoga trenutka moram priznati pažljivim, pozornim čitanjem Hrvatskog ustava. Ne vidim da predsjednik Republike sve do donošenja proglašenja rezultata parlamentarnih izbora, jel tako, i do trenutka konstituiranja novog Hrvatskog sabora koji se konstituira na sjednici koju sam predsjednik Republike saziva u roku od 20 dana od dana održavanja i objavljivanja parlamentarnih izbora, a konstituira se danom izborom predsjednika, novog predsjednika Hrvatskog sabora. Mislim da bi tad eventualno predsjednik Republike mogao napustiti dužnost predsjednika Republike i od novog predsjednika Hrvatskog sabora koji bi obnašao dužnost, da. Tako je, predsjednika Republike, eventualno ovisno o izbornim rezultatima dobiti, koliko to bude volja nove parlamentarne većine ovoga puta iz redova dosadašnje oporbe, prihvatiti poziciju premijerskog kandidata i obnašati dužnost premijera. Mislite li da je Milanović ovim potezima naprosto i činjenicom da sad mi već 10 dana svi odvagujemo gotovo pa zareze u ustavnom tekstu, bez obzira na naše kvalifikacije ili kvalifikacije svih onih koji to rade, je li Milanović destabilizirao Republiku Hrvatsku? Ne, nijednog trenutka. Mislim da ovo sve čemu svjedočimo u posljednje vrijeme naprotiv jača institucije i vraća povjerenje hrvatskom čovjeku u hrvatsku budućnost, za razliku od jednog sustavnog uništavanja svih institucija koje građanin Plenković u posljednjih 8 godina svog mandata provodi. Reću od početka. Ako imamo trodiobe vlasti, Hrvatski sabor nije samo ono što u Ustavu piše da je najviše predstavničko tijelo i nositelj zakonodavne vlasti, nego je u percepciji i običnih hrvatskih građana i stručnjaka državno-pravne povijesti i ustavno-pravnih stručnjaka Hrvatski sabor simbol hrvatskog državnog suvereniteta i nositelj državno-pravnog kontinuiteta, hrvatskog državno-pravnog kontinuiteta. Izborom predsjednika sabora, pa ako hoćete i u osobi ovog posljednjeg Gordana Jandrokovića, jasno je pokazao građanin Plenković da se pravi centar, da Hrvatskog sabora gotovo i nema, da odlučuje preko parlamentarne većine sa, čini mi se, zapadne strane Markova trga i da Ustavni sud, da Hrvatski sabor nije ništa drugo nego jedan satelit i proizvod političke volje građana Plenkovića, u kojima se samo Hrvatski sabor doživljava kao mašinerija koja diže ruke za i protiv odluka koje se donose na jednoj drugoj strani Markova trga. Idemo dalje. Imamo sudbenu vlast. Sudbena vlast praktički u Republici Hrvatskoj ne postoji. Ne postoji od druge polovice 90. godina kada je u sustavu, jel tako, trodiobe vlasti, sudbena vlast trebala biti i samostalna i neovisna. Ona niti je samostalna i niti neovisna, što potvrđuje i posljednji izbor Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika, gdje praktički Andrej Plenković kontrolira sve poluge sudbene vlasti osim dužnosti predsjednika Vrhovnog suda, koju na sreću
predlaže, kojega na sreću predlaže predsjednik Republike, ali smo svjedoci, pazite i sljedeće činjenice, da se nažalost Vrhovni sud ne percipira u Republici Hrvatskoj kao najviši sud u državi, da su protuustavno ili ustavno-pravno, da kad budem blaži rečeno, formirali i visoki kazneni sud kako bi razvlastili taj i takav Vrhovni sud, a što je najgore je da se Radovan Dobronić kao predsjednik najvišeg suda u državi uopće ne doživljava kao čelna osoba sudbene vlasti, nego se to apsolutno protuustavno pripisuje Miroslavu Šeparoviću, gle čuda, kumu Vladimira Šeksa i političkom proizvodu te i takve Hrvatske demokratske zajednice na poziciji predsjednika Ustavnog suda, u kojem praktički Ustavni sud protuustavno djeluje ne kao takozvana četvrta vlast, nego kao četvrta instanca treće sudbene vlasti, što je apsurd i pravno neodrživo. Ali moramo sad pitati nešto što nije, što je možda više političko nego pravno pitanje. Da. Ali od te polovice 90-ih do danas, u dva ciklusa HDZ nije bio na vlasti, pa mi se čini da je onda u najmanju ruku, ako je situacija takva kako ste oslikali, napravljen ozbiljan propust po pitanju neću brige. Braniti ni Račanovu vlast, ni kasnije dio mandata predsjednika Milanovića, ali za jednu ozbiljniju intervenciju je potrebna izmjena odredaba Hrvatskog ustava kako bi se Ustavni sud, kako bi se praktički kada je riječ o ovim tijelima državne vlasti koji bi trebali funkcionirati u sustavu diobe vlasti stavili na ono mjesto kojem u tom i takvom sustavu pripadaju. Mi nažalost danas već 8. godinu svog mandata živimo u sustavu jedinstva državne vlasti, jednopartijskog režima, klasičnog režima partije i države u kojoj građanin Plenković sa one pozicije država to sam ja, mogu raditi što hoću, a onome kome se ne sviđa neka napušta Hrvatsku, gute rajze, fidersen i tako dalje. Prema tome, došli smo da uvjetno kažemo čorsokak u kojem se doista postavlja pitanje kako dalje, možemo li i moramo, a moramo, pa ako i cijena da građanin Plenković ode u ropotarnicu hrvatske povijesti, onda je to sad jedinstvena prigoda da na ovim izborima to i bude i da ode, a nakon završenih parlamentarnih izbora, ako ne pobjedi na ovim parlamentarnim izborima, bojim se da će građanin Plenković i neslavno završiti. Spominjali ste ono što smatrate da je problematično u samom, recimo to tako, državnim strukturama vezanima za treću vlast u zemlji, ali da se malo osvrnemo i na popudbinu Ustavnog suda. Mnogi su postavljali pitanje je li Ustavni sud bio nedovoljno jasan, je li na način na koji je formulirao svoju reakciju na potez predsjednika države uvjetovalo i sve ono što je Ustavni sud do sada radio, koji mu je, recimo to tako, dosadašnji rezultat, ali i činjenica da su neki članovi Ustavnog suda poprilično ranjivi kada je u pitanju propitivanja njihove neovisnosti. Njihov životnog puta, neovisnosti. Imamo suca, koji se lažno predstavlja u jednoj situaciji. Znamo i o kojem je riječ sucu. Imamo i vojne stipendiste bivše Jugoslavenske narodne armije. Imamo suce Ustavnog suda koji su kao majori bivše kontraobavještajne službe pod koje bili doušnici UDBA pod kodnim imenom Vrba. Imamo čitav niz isprepletenih čak i konkubina i ne govorim čega sve ne gore u Ustavnom sudu, ali činjenica da takav Ustavni sud s obzirom na svoju ovo razdoblje od bira se na mandat jel tako od 8 godina i da desetorici sudaca Ustavnog suda upravo ove godine i u ovo vrijeme istječe taj prvi osmogodišnji mandat, nekim sucima drugi, nekima prvi i jedan dio njih sigurno kalkulira sa mogućnošću eventualnog drugog izbora za suce Ustavnog suda, s tim da nekolicini je njih moguće produljiti, odnosno svima ovih šest mjeseci, što znači da bi neki drugi sabor i drugog saziva trebao odlučivati o njihovu reimenovanju. I odnosno izboru za suce Ustavnog suda. Vi imate Ustavni sud koji je do sada prepoznat ne kao Ustavni sud i kao takozvana četvrta vlast,
I osobno sam na poziciji predsjednika Republike, ako ne ukinuti ovakav Ustavni sud, ono barem mijenjati njegovu ustavnu poziciju, jer mi se čini da nam ovakav Ustavni sud ne treba. I 90. godina... Na koji način mislite da bi se to trebalo? Eventualno kao takozvano Ustavno vijeće sa reduciranim djelokrugom. Razumijete, gdje bi jedno tijelo koje bi imalo dio ovog djelokruga o kojem odlučuje Ustavni sud je ostao, ali čak možda u reformi pravosuđa, pa i pozicije Vrhovnog suda Republike Hrvatske kao najvišeg suda u državi formirati uz građansko i kazneni odjel i ustavno-pravni odjel u kojem bi ono što u Americi imamo praktički Vrhovni sud kao najviši sud u državi odlučivao i tim pitanjem. Ima još jedna stvar, pazite. Ustavni sud i sudce Ustavnog suda u ovoj državi uglavnom smo posljednjih par godina percipirali ne kao Ustavni sud, nego kao sudionike političkih rasprava i arbitre u rješavanju dnevno-političkih sporova, a ne sud koji donosi meritorne odluke iz svog djelokruga. Što ne bi eventualno više spadalo u djelokrug Ustavnog vijeća, odnosno na Ustavni sud? Čini mi se da je Milanović to zaziva, ali ne objašnjava eksplicitno. Pa gledajte, možda bi neke stvari vezane za odnos državnih tijela u sustavu diobe vlasti trebalo ostaviti u Ustavnom vijeću, možda čak i nadziranje zakonitosti, odnosno ustavnosti izbora, ali sve eventualno odlučivanje s obzirom na formiranje Visokog kaznenog suda i reformu pravosuđa u kojoj je pozicija u Vrhovnog suda ozbiljno uzdrmana, možda bi sve ono vezano za zakonitost i nezakonitost pojedinačnih i drugih akata ili pak recimo ustavni tužbi radi povrede ustavom zajamčenih prava i sloboda i tako dalje, trebalo iz nadležnosti Ustavnog suda prebaciti na Ustavni sud. Molim, to je rezultat, samo prijedlog za razmišljanje i prijedlog za jednu ozbiljniju raspravu u kojem bi trebalo doista utvrditi što bi eventualno mogla biti buduća pozicija i djelokrug tog takozvanog Ustavnog vijeća. Ustavni sud, osim po svom nazivu, nije sud. I Ustavni sud se, nažalost, percipira, kao što sam već rekao, kao sud, a predsjednik Ustavnog suda kao čelna osoba sudbene vlasti, što je samo po sebi jedan od najvećih apsurda u Republici Hrvatskoj. I vratimo se sad na samom kraju ovoj raspravi, odnosno ovom razgovoru o ulozi Ustavnog suda u ovom izbornom procesu. Što bi po vama bio eventualni, što bi se moralo dogoditi u izbornom procesu, pa da recimo vi smatrate da bi Ustavni sud imao ovlasti poništiti izbore u nekoj, recimo, izbornoj jedinici ili cijele izbore? Pa teško je to ovoga trenutka reći, ali ne znam, to bi sve ovisilo o odluci Državnog izbornog povjerenstva i ukoliko bi Državno izborno povjerenstvo donijelo odluku da su izbori u nekoj od izbornih jedinica, u nekoj izbornoj jedinici nisu održani u skladu sa zakonom, da su eventualne liste ili nešto sličnoga dvojbene, da bi onda s obzirom na eventualne propuste koje bi se mogle ticati samo glasovanja, zbrajanja, utvrđivanje glasačkih valjanosti, glasačkih lista itd. Ustavni sud mogao donijeti odluku o poništenju. Ali se bojim da bi možda mogao prije donijeti odluku o poništenju izbora u nekim izbornim jedinicama i pojedinačno nego što bi mogao generalno, jer se bojim da se ovakav Ustavni sud, a inače Ustavni sud, ne bi trebao u tolikoj mjeri baviti sa voljom hrvatskih građana, a upravo je izborna volja hrvatskih građana najviše, neću reći zakona, ali u svakom slučaju volja koju se svi mi hrvatski građani trebamo pokoravati. Gospodine Oluviću, puno hvala na ovim komentarima. Hvala i vama.